on i dalje po vama najbolji izbor, je li vas to pokolebalo u bilo kojem smislu ili vama to i dalje nije problem za njegovo druženje? Dobro, koliko sam vidio i u medijima, dakle, predsjednik Visokog kaznenog suda je pokrenuo postupak, u konačnici odluku će donijeti sudačko vijeće, tako da ne bih ja ovdje u ovom trenutku to prejudicirao kakva će odluka biti, dakle, sudačko vijeće Visokog kaznenog suda će utvrditi da li je povrijeđen ili nije povrijeđen kodeks sudačke. Nije li to ništa u njegovom izboru za glavnog državnog odvjetnika? Dakle, on je izglasan u Hrvatskom saboru, tako da pokretanje postupka pred sudačkim vijećem, dakle, nema nikakvog utjecaja. To nije niti stegovni postupak, dakle, to je nešto ispod stegovnog postupka, tako da po meni to ne mijenja nikakvu odluku. Konačnici, gospodin Turudić je izglasan u Hrvatskom saboru. Može li bilo što u ovom trenutku promijeniti odluku vlade, odnosno zaustaviti taj postupak koji je u tijeku, koji je već recimo pri kraju, odnosno završen je gotovo? Može li se dogoditi nešto što bi vas ipak natjeralo da promislite ili da kažete možda ipak nije najbolji kandidat? Pa gospodin Turudić je izglasan u Hrvatskom saboru. Čini mi se da je i odluka o njegovom izboru, imenovanju, objavljena u Narodnim novinama, tako da je taj postupak završio. Dakle, imamo sad ovaj formalni dio, to je prisjedno. Vama nije sporno to što je on u večernjim satima s njim se vozio i razgovarao o predmetu njegovom maličaku? Dakle, rekao sam da je gospodin Turudić prošao ovaj triput sigurnosne provjere, pa i zadnju iz 2019. godine. Dakle, to je nešto koliko se čini iz 2015. godine, dakle, on je međuvremeno prošao sigurnosnu provjeru, tako da mogu jedino sumnjati da tu postoje neki drugi razlozi zašto je pokrenut sad ovaj postupak. Koji bi to bili razlozi, sumnjate da netko nešto... Pa ne znam, evo, ja ne vidim razloga sad za pokretanje tog postupka, u konačnici odluku će donijeti sudačko vijeće Visokog kaznenog suda, a ja bih podsjetio i da je predsjednik Vrhovnog suda, gospodin Dobronić, u trenutku kad se javio na natječaj, imao stegovni postupak pred državnim sudom vijeća. I šta je s tim stegovnim postupkom za Dobronića? Nismo uspjeli dobiti odgovor od DSV-a. Nešto je to bilo kao pauzirano kad je za vrijeme izbora, ali da li je to otočeno priča završeno? Ja imam informaciju, dakle, to je zaustavljeno, mislim da se državno sudbeno vijeće očitovalo da će oni zaustaviti taj postupak dok ne završi izbor za predsjednika Vrhovnog suda. Da, ok, ima nešto sad, još, ali ne znam. Što se dalje dogodilo, ja to ne znam. Dobro. Kojim su nota bene bile izreknute i mjere, bilo kakvog zabranjenog utjecaja i tako dalje. Znači, to je ono što se dogodilo. Ono što ja vas pitam je šta vi danas možete poručiti bilo kojem sucu koji se možda kao i Turudić nađe u situaciji da ga njegov poznati protiv kojeg se vodi istraga pozove da se nađe. Šta vi njima poručite kao ministar pravosuđa? Pa, što se tiče tog konkretnog slučaja, rekao sam da je ovdje najbitnije da nije bilo nikakvog pogodovanja gospodinu Mamiću od strane gospodina Turudića. Dakle, imamo sustav imenovanja sudaca, imamo sustav sigurnosti provjera, tako da ja ne vidim tu ništa problema. Znači, mogu se nalaziti sa takvim osobama pod uvjetom da im ne pogodi? Dakle, ja ne ulazim u nijedan konkretni slučaj niti ponašanje sudaca. Dakle, sudci imaju državno sudbeno vijeće, imaju predsjednike sudova, dakle, oni su neovisni u svom radu, tako da ja tu u ovom trenutku neću komentirati. Pa možete reći, primjereno nije primjereno, mislim da znamo sad nakon ovoga. Dobro, kolega Turudić sam je izjavio da je bio malo naivan i da nije dobro da se našao s predsjednikom, sa gospodinom Mamićem. Je li Robert Jani trebao dobiti otkaz? Ne znam. To je pitanje za Hrvatski nogometni savez, da li je to bilo nečeg još drugog, ne znam. Moje mišljenje da nije trebao, molim. Da li bi ti ikakve pravde za Jana?